Evo me na ekstremnom sjeverozapadu otoka. Ovdje su ipak malo plantaži kokosovih oraha. Ceste od betonskih blokova, onih 15%, 13, koliko sam rekao, 15 je točno, da, jer gore, tamo, ako iđeš preko otoka na istok je 15%, poslije sam provjerio. Strašno su strmine, veliki usponi i padovi. To je to, bez skutera nikud, bez bijele strijele. Bož pjetli pjevču. I to je to. Dobar je otok, evo, sve više mi se sviđa. Što više pivam u sebi, to mi se više otok. Otok mi se sve više sviđa. Sve je pristupačnije. Samo ga trebaš prvih 2-3 dana se snaći, gdje je jeftino, gdje šta, kako, kome koša. Da nisi danac, skandinavac neki, nego ono, ponašaš se u Tajlandu, se ponašaš kao Tajlanđan. I to je to. I onda će ti biti okej. Okay. Mislim, ja se tako cijelo vrijeme ponašam. Eto, ajde, vidimo se.